Hvala vam lijepa što ste se odazvali današnjoj izjavi za medije, odnosno pres konferenciji. Nakon detaljne analize operativnih troškova u sustavu ranog i predškolskog odgoja i obrazovanja koje smo proveli u sklopu prvog okrugloga stola, na današnjem drugom okruglom stolu fokus preusmjeravamo na kapitalna investicijska ulaganja. Neadekvatno raspisani fondovi za izgradnju i adaptaciju vrtića povlače sa sobom nejednaku dostupnost prostornih i vrtićkih kapaciteta, kao i pojavu velikog nesrazmjera u kvaliteti sadržaja i stanja objekata u kojem se trenutno provodi rani i predškolski odgoj i obrazovanje. Izgradnja vrtića kapitalna je investicija u koju se treba upustiti svaka jedinica lokalne i regionalne samouprave, a u nedostatku vlastitih sredstava kao i političke volje potrebno je zakonom i poticajima omogućiti, odnosno olakšati privatnome sektoru da vlastitim ulaganjima pomognu javnom, odnosno društvenome sektoru. Trenutna raspodjela novca iz EU fondova nije adekvatna, te se sustav guši u raznim modelima kojima se pokušava stati na kraj problemu dostupnosti prostornih kapaciteta. U zadnjih nekoliko godina mi pratimo trendove gdje se u ruralnim sredinama grade neodrživi objekti u kojima nema na kraju tko raditi, dok recimo za razliku u urbanim sredinama postoje objekti koji ne zadovoljavaju ni minimalne standarde sa listama čekanja. Tako recimo samo u gradu Zagrebu svake godine ispod crte je minimalno 4000 djece. A kada se pogleda šira slika na nacionalnom nivou, stanje sa listama čekanja još je i gore. Isto tako, u prvi razred osnovne škole u 2022. godini upisalo se 37.000 prvačića, dok je pred školu završilo tek 12.000 djece. Po barcelonskim ciljevima mi smo dužni u program pred škole uključiti 93% djece predškolske dobi, dok eto mi uključujemo jedva 37%. Mi ćemo danas postaviti civilizacijsko pitanje koje je od nacionalnog interesa. Očekujemo konstruktivan razgovor o koncepciji, ali i strateški potez vlade kako bi omogućili bazu za stvaranje prosperitetne Hrvatske. Za rješavanje ove problematike investicijskog ulaganja u rani predškolski odgoj i obrazovanje pridružili su nam se Udruga Sjena, Udruga Sidro, Udruga Glasa poduzetnika kao i predstavnici privatnih vrtića. Današnjim okruglim stolom moderirat će naša saborska zastupnica iz Kluba Socijaldemokrata i načelnica općine Viškovo, Sanja Udović.